Tradicionalno 27. po redu manifestacija Dani planinskog cvijeća. Evo nas danas na Crnom obalama Crnog jezera sa izložbama različitog karaktera, izložbama cvijeća, buketa i vijenaca, ručnih radova, rezbarija i pletenih radova i naravno izložbu mlječnih proizvoda. Ove su izložbe tradicionalno u okviru manifestacije Dani planinskog cvijeća. Ove godine domaćin nam je Nacionalni park Durmitori. Zašto smo na obalama Crnog jezera? Iz prostog razloga što smo željeli da mnogobrojnim gostima koji ovih dana borave na Žavljaku prikažemo i pokažemo šta to mi sve imamo na Žavljaku. Prvenstveno, znači, željeli smo da ovdje bude izložba mlječnih proizvoda kako bismo prezentovali naše, znači, uzorne poljoprivrednike koji se na našim selima i katunima bave poljoprivredom. Tradicionalno danas je trebalo da bude i vjenčanje na Crnom jezeru, ali nemamo ga. Izložba zelene gradnje je otvorena također u 11 sati i nastavljamo, znači, dalje. Nastavljamo 13., 14., 15., 16. Ovu smo sedmicu potpunili sa raznim kulturno-zabavnim i sportsko-rekreativnim programom, ali želim da naglasim da to ne znači da će Dani planinskog cvijeća trajati samo ovu sedmicu. Obogatit ćemo cijeli jul raznim sadržajima iz prostog razloga da ljudima koji ovih dana borave na Žavljaku i koji će naravno biti tu cijeli tokom jula i avgusta mjeseca da pored uživanju prirodnim ljepotama imaju nešto i da pogledaju, obiđu i tako dalje.